Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Hana Lukić i gledate vijesti i mreže TV Zagreb. U Mahovu, naselju na području općine Martinska Ves, nakon travanjskog potpisivanja ugovora o pravu građenja, krenula je realizacija gradnje energetskog objekta sunčane elektrane. Ta investicija u poduzetničkoj zoni Mahovo vrijedna je 500 milijuna kuna plus PDV. Sunčana elektrana u Mahovu na području općine Martinska Ves trebala bi se prostirati na 63 hektara. Spada u kategoriju integriranih sunčanih elektrana, bit će izgrađena na zemlji snage oko 60 megavata. Ugovor je potpisan proljetos, oni su uplatili prvu ratu, odnosno za godinu 15 mjeseci, odnosno za 15 mjeseci korištenja tog zemljišta. Zakup je 162.500 kuna. Plus da su, i dali su garanciju što su isto uplatili na račun općine od 280.000 kuna. Praktično 420.000 kuna otprilike su uplatili na račun općine Martinska Ves novaca za prvi 15 mjeseci. Nakon toga je zakup 780.000 kuna i garancija isto toliko, 780.000 kuna još. I to sve dok se objekt ne pusti u rad. Nakon toga, kaže načelnik Ivoš, općina bi trebala uprihodovati dio od 5,3% od prodajne cijene energije proizvedene u elektrani u Mahovu. Što bi negdje iznosilo po njihovim procjenama, od, s tim da može biti minimalno 1 900, ali negdje do 3, 3,5 milijuna kuna, ako ne i više godišnje. Ja. E sad, to idućih dvije do tri godine vjerojatno se neće fizički ništa graditi tam, jer oni moraju dobiti dozvole od HEP-a, od ES-a, znači trebaju dalekovod, priključnu točku gdje će se prikopčati, radi se projekt s ministarstvom, dogovaraju sve te poslove i vjerujem da u idući, nakon toga lokacijska građevinska dozvola, znači da vjerojatno tih dvije godine će im trebati, zato smo i imali zakup prije 15 mjeseci, znači taj je sitniji, da oni rade papire, 162.000 kuna, da mogu raditi papire, a da im ne bude preveliki trošak samoga zakupa, jer praktično ne koriste to zemljište. Nakon toga 780 prilikom gradnje, jel? A nakon toga kad se pusti u pogon, onda bi bila taj iznos od 1.900.000 minimalno, odnosno 3,5 milijuna otprilike, jel? Odnosno 5,3%. Podsjetimo kako se prema projektu fotonaponski dio sunčane elektrane sastoji od 207.300 fotonaponskih panela. Vrijeme pandemije uzrokovalo je krizu na mnogim poljima, a osjetili su je na svojoj koži i poljoprivrednici, posebice stočari, koji su na sastanku održanom u gradu Bjelovaru iznijeli dio problema s kojima se susreću. Kolika je kriza u bjelovarskom stočarstvu? Sudeći po brojnim problemima koje su lokalni stočari iznijeli na sastanku s čelnicima grada Bjelovara, može se reći kako je budućnost stočarstva i više nego upitna. Naš problem je neznanje. Financijsko neznanje. Pa zar je moj posao da ja trčim i da molim nekoga? Ja da molim koji ja cijeli dan radim od jutra do mraka. Ja da molim nekoga da mi da neke pare. Pa nije to interes onoga ko nas vodi. Kakva Švicarska? Mi smo mogli biti Amerika. Mi svaki dan zbrajamo gubitke i to je već davno. Znači, više već je pet, preko 12. Ne, da. I do nove godine, ako se nešto ne riješi po ovom pitanju, ja mislim da na proljeće će od tu nas da će ostati, možda neću reći polovina, ali trećina sigurno. Jer ovo traje predugo. Ovo ne traje od juče, tu je država da te stvari rješava. Mi riješiti ne možemo, mi imamo iskustva od kad smo krenuli sa prosvjedima, prosvjedi su bili i ja i sve, i na kraju se nije, to su bile kratkoročne mjere, ništa se u poljoprivredi od 90. strukturno nije riješilo da bi hrvatska poljoprivreda, što su uvijek pričali, hranila pola Europe, a mi ne možemo hraniti ni pola Hrvatske. Svi kažemo treba pomoć. Po meni ne. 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 Zašto ne? Treba investirati u poljoprivredu. Šta sada ako ovo propadne? Nema jačeg generatora za hrvatski proračun od stočarstva.
Nema. Prema tome, nažalost, nama je stavljena jedna stigma da smo mi paraziti praktično koji ne mogu funkcionirati bez nekakvih novaca. Nama ne treba ništa drugo osim ravnopravne utakmice. Na probleme bjelovarskih stočara čelnici grada Bjelovara upozorit će i u Saboru i Vladi Republike Hrvatske. Kad sam preuzeo ovaj grad, točno sam znao gdje će grad biti za 4 godine i tome sam stremio. Danas znam gdje će grad biti za 8 godina i tome stremim. Dakle, gledam nekakvu viziju, gledam negdje gdje trebamo doći. Ja to sad u ovom trenutku u poljoprivredi ne vidim. I zato bih htio da dignemo prašinu, da ovo sve, ono što ja mogu napraviti, onaj mali komadić koji mogu, ja ću ga napraviti maksimum, a to je da vaš glas dođe tamo gdje treba doći, da se putem i ovakvih razgovora i ovakvih skupova, da jednostavno kažemo da imamo problem. Pomoglo bi stočarima i kada bi na raspolaganju imali više državnog poljoprivrednog zemljišta. Za preostalih 160 hektara, grad Bjelovar raspisat će natječaj kroz mjesec dana. Grad Kutina kao osnivač svojih osnovnih škola u narednim godinama želi da sve škole na području grada uspiju ostvariti nastavu u samo jednoj, jutarnjoj smjeni. Nakon osnovne škole Vladimira Vidrića, uvjete za to trebala bi ostvariti i osnovna škola Stjepana Kefelje. Na području grada Kutine trenutno jedino osnovna škola Vladimira Vidrića nastavu ima organiziranu u jednoj smjeni. Želja je grada da se to ostvari i u ostalim gradskim školama, no zbog prostornih ograničenja to za sada nije moguće. No grad je tu problematiku počeo rješavati. Mi smo izradili u gradu Kutini određeni plan da idemo školu po školu, da stvorimo uvjete u tim školama za prelazak na rad u jednoj smjeni. Sljedeća škola koja će dobiti nastavu u jednoj smjeni zasigurno će biti osnovna škola Stjepana Kefelje. Zato što smo procijenili da je to škola najpodobnija za to iz nekoliko razloga. Prvo što tamo imamo dosta dobar i kvalitetan trend polaznika u tu osnovnu školu, znači upisa iz godine u godinu. Drugo što tamo u smislu, građevinskom smislu, što se tiče parcele i mogućnosti dogradnje učionica je najbolja situacija, postoji prostor na zemljištu koje je u vlasništvu grada Kutine, gdje možemo dograditi 4 učionice. Upravo dogradnjom te 4 učionice dobio bi se prostor potreban da svi razredi navedene škole nastavu mogu pohađati u istoj smjeni. Naš cilj je da osnovne škole u Kutini rade u jednoj smjeni. To nam je cilj koji želimo postići, ali opet moram napomenuti da ne želimo to postići na način da povećavamo broj učenika u pojedinim razredima, u pojedinim odjeljenjima, što bi smanjilo kvalitetu nastave u tim odjeljenjima i ono što je još veći problem za same škole, stvorilo bi višak učitelja u pojedinim osnovnim školama. Gradonačelnik Babić istaknuo je kako je grad za sve škole napravio idejna rješenja kako bi se stvorili uvjeti za rad u jednoj smjeni, no da se oni ne mogu odjednom ispuniti svim školama, već će trebati ići škola po škola. Od ponedjeljka je uvedena nova mjera u svim zdravstvenim i ustanovama socijalne skrbi u cijeloj Hrvatskoj. Svi zaposleni za dolazak na posao moraju imati EU digitalnu COVID potvrdu ili negativan rezultat testa na COVID-19. Kakav je stav Hrvatske liječničke komore o uvođenju potvrda u zdravstveni sustav, provjerila je naša ekipa. Odluku o uvođenju COVID potvrda u zdravstveni sustav donio je Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske, imajući u vidu aktualnu epidemiološku situaciju u zemlji te nedostatnu razinu procijepljenosti građana. Iz Hrvatske liječničke komore odobravaju tu odluku. Ja bih rekla da mi u Hrvatskoj liječničkoj komori vrlo jasno, jednoznačno podržavamo uvođenje COVID potvrda u hrvatski zdravstveni sustav, jer smatramo da se na taj način štiti ne samo sigurnost zdravstvenog sustava kao takvog, već i sigurnost pacijenata. Procijepljenost Hrvatske za sada je oko 55%. Još uvijek je to premali broj i epidemiju time ne možemo držati pod kontrolom. Liječnici, medicinske sestre i svi ostali medicinski djelatnici pri dolasku na posao moraju predočiti svoju COVID potvrdu. Ukoliko nisu cijepljeni i nisu preboljeli koronavirus, morat će se testirati barem 2 puta tjedno. Mi imamo zapravo informacije s terena kako većina zdravstvenih djelatnika u zdravstvu poštuje pravila, poštuje
te mjere. Imamo podatke da je, evo konkretno ako govorimo o liječnicima, ukoliko uzmemo u obzir cijepljene liječnike i one koji su preboljeli te na taj način stekli imunitet, dolazimo do broja većeg od 95%. Što nam zapravo govori u prilog tome da su kolege liječnici prepoznali važnost cijepljenja, odnosno podržavaju apsolutno cijepljenje kao takvu mjeru. Mali je broj ljudi koji se ne žele testirati. Sankcije za takve još uvijek nisu poznate. Hrvatska liječnička komora pristavuje kako odgovoran zdravstveni djelatnik testiranje neće odbiti. Zamislite da imate zdravstvenog djelatnika koji radi u operacijskoj sali i prije operacije nije oprao ruke, dezinficirao ruke, stavio masku i obukao rukavice i zaštitno odijelo. Mislim da nitko ne bi volio da takva osoba pristupi operaciji dok je građanin na stolu. To je apsolutno, dakle, situacija u kojoj je to neprihvatljivo. Pa je tako i za nas stav Hrvatske liječničke komore da je odbijanje testiranja od strane zdravstvenih djelatnika koji nisu cijepljeni, nisu preboljeli, apsolutno nedopustivo. Pojedini pacijenti na svoje preglede morat će donijeti COVID potvrde, no za dio pacijenata one nisu potrebne. Bitno je prije odlaska u bolnicu informirati se o tome trebate li potvrdu ili ne. Vesna Štefančić-Matić još jednom je sve pozvala da, ukoliko se do sada nisu cijepili, učine to što prije. Pozivamo zdravstvene djelatnike, ali i njihove članove obitelji, pacijente, sve one osobe koje još do sada nisu cijepljene, a nemaju kontraindikaciju, da se cijepe. Cijepljenje je najučinkovitija mjera kojom možemo suzbiti ovu epidemiju. Stoga, ukoliko niste se već cijepili, pozivamo vas da to učinite što skorije. Po mišljenju struke, cijepljenje je najbolja metoda suzbijanja pandemije. Kako će se situacija razvijati i hoće li zima biti epidemiološki povoljna, preostaje nam vidjeti. Slijedi pregled kratkih vijesti. U tjednu koji slijedi, Gradsko društvo Crvenog križa Sisak organizira još jednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Akcija počinje u ponedjeljak 11. listopada u prostoru mjesnog odbora Eugen Kvaternik u Lasinskoj 13. u Sisačkom naselju. Trajat će od 9 do 13 sati. Na istom mjestu akcija će biti organizirana i u utorak 12. te srijedu 13. listopada, ali od 12.30 do 17.30. Darivatelji sa sobom trebaju ponijeti osobnu iskaznicu i knjižicu darivatelja krvi, ukoliko ju posjeduju. Novska sljedeći vikend, točnije od petka 15. listopada sve do ponedjeljka 18. listopada, obilježava Dan grada i blagdan svog nebeskog zaštitnika Svetog Luke, Evanđelista. Tim povodom Novljanska turistička zajednica uz pomoć brojnih volontera pripremila je manifestaciju Lukovo u Novskoj, koja je prošle godine morala biti odgođena zbog situacije s pandemijom COVID-19. Turistička zajednica grada Novske ovih je dana predstavila program ovogodišnje manifestacije Lukovo u Novskoj, tradicionalne manifestacije kojom Novska obilježava svoj dan i blagdan svog nebeskog zaštitnika. Uskoro nam slijedi naša najveća manifestacija Lukovo u Novskoj, koje će se ove godine održati od 15. do 18. listopada. Obzirom da je Lukovo ne samo najveća manifestacija u Novskoj, kako mi volimo reći, naš kirvaj zdaškom prošlosti, to je ujedno i rođendan našeg grada, to je Dan grada, tako da imamo, možemo reći, još jedan dodatni razlog za slavlje. Lukovo u Novskoj svake godine nastoji se obilježiti raznolikim programom. Ovogodišnju proslavu smo obogatili sa jako puno raznovrsnih sadržaja kroz četverodnevni program. Sam program počinjemo u petak, otvorenje manifestacije u 16 sati ovdje u gradskom parku, te nastavljamo zapravo sa, možemo reći, raznovrsnim kulturnim, zabavnim gastro sadržajima. A tih sadržaja u 4 dana manifestacije doista ne bi trebalo nedostajati, istaknula je Kos Šaka. Ovogodišnje Lukovo većinu događanja seli na jedno mjesto. Odlučili smo da će centar događanja biti upravo gradski park, tako da gotovo sva događanja se odvijaju upravo na prostoru gradskog parka u Novskoj. Naše kulise, kao recimo replika hotela, salona hotela Knop, sajam Izvorno naše, nalaze se na gradskoj šetnici. Tu smo svi u biti u jednom, možemo reći, trokutu, tako ćemo to ovoga nazvati. Gradski park, gradski trg i naš novljanski ćošak, koji će zapravo biti centralni dio za sve naše gastro sadržaje tokom manifestacije. Već smo rekli da Lukovo obiluje raznolikim sadržajem gdje će svatko pronaći ponešto za sebe.
Detaljan program ovogodišnjeg Lukova u Novskoj može se pronaći na web i Facebook stranici Novljanske turističke zajednice. Organizator uz brojne volontere napominje kako je poduzeto sve da se poštuju važeće epidemiološke mjere. Prilagodili smo kompletan sadržaj manifestacije svim navedenim preporukama i mjerama. Svi sadržaji su nam na otvorenom, apsolutno sve se događa vani. Posjetitelje na Lukovu očekuje bogat program. Među ostalim bit će tu sajam Izvorno naše, Medena zona s medarima. Sajam kraft piva, nekoliko gastro natjecanja, folklorni susreti, mažoretkinje, brojne replike iz novljanske povijesti i još puno toga. Na Lukovo će se iz Zagreba moći doći i posebnim vlakom koji iz glavnog kolodvora put Novske kreće u subotu 16. listopada u 11 sati. Kroz glavni grad u nedjelju trčat će se 29. po redu Zagrebački maraton. Nakon prošlogodišnjeg virtualnog izdanja, ove će godine trkači izaći na ulice Zagreba i stazom povezati njegov sjever i jug. Maratonaca će zbog epidemiološke situacije biti nešto manje, ali to neće pokvariti čarite, posebne utrke. 29. Zagrebački maraton trčat će se u nedjelju na ulicama Metropole. Odlučeno je kako će redni broj 29 ipak nositi ovogodišnje izdanje, makar je taj broj trebao pripasti prošlogodišnjem. Start i cilj bit će na Trgu bana Josipa Jelačića. Zagreb ne bi smio biti bez tako velike utrke i takvog događaja kao što je Zagrebački maraton, jer to nije samo festival vrhunskog trčanja, to je festival rekreacije, to je festival zdravog života, to je festival turizma grada Zagreba, gdje smo prije dvije godine, nećemo imati ove godine, imali više od sudionika iz više od 30 ili 35 zemalja, tako da mislim da očekujemo sljedeće godine da Zagrebački maraton ponovo bude turistička destinacija trčanja u cijeloj Europi i u svijetu. Kako je prošle godine maraton održan virtualno, na ovom će maratonu maratonci istrčati i novu stazu. Stazu koja je aktivnija i prometno prilagođenija. Staza će povezati sjever i jug glavnog nam grada. Staza je dalje ravna i trebala bi biti dovoljno brza za postizanje dobrih rezultata. Očekujemo dobro vrijeme, očekujemo da se svi pojave na startu i mislim da ćemo imati odličan 29. Zagrebački maraton. Ja vas sve pozivam u nedjelju u 8.30 start utrke na 10 km, u 9.30 start utrke maratona i polumaratona, točno kod bana Josipa, ekipa bana Josipa Jelačića, tako da očekujemo super utrku. Vrijeme bi trebalo biti dobro, ne kao jučer, ali očekujemo da bude 10-12 stupnjeva na startu i kroz dane puno više, suho ili sa laganom kišicom, tako da očekujemo dobre rezultate. Maraton će se trčati od 8.30 do 15 sati, ulicama Zagreba. Ono što se svi radujemo je nedjeljnom maratonu, velikom broju sportašica i sportaša na našem gradskom trgu. To dokazuje da se nastavlja kontinuitet dobrog grada, da je grad Zagreb grad sporta, da ćemo podržavati, da ćemo samim time ovoga prema van pokazati da smo jedna sportska metropola, a vama čestitke i velika zahvala što držite taj kontinuitet i činite nas ponosnima prema svim gradovima u Europi i svijetu. Prije dvije godine na Zagrebačkom maratonu sudjelovalo je više od 3000 maratonaca i polumaratonaca, no broj trkača ove godine ograničen i neće prijeći 2500 sudionika. Jedna od sudionica maratona je i Matea Parlov-Koštro, koja je maraton trčala i Hrvatsku predstavljala na ovogodišnjim olimpijskim igrama. Poseban je osjećaj trčati ulicama rodnog grada. Što se tiče olimpijskih igara, ja sam prezadovoljna. Održati olimpijske igre u ovo izazovno vrijeme je stvarno bilo jako teško, tako da sam jako sretna što sam ostvarila svoj olimpijski san, a biti 21. maratonka u svijetu i to je jedan velik rezultat ne samo za maraton, nego i za Hrvatsku. Organizatori građane mole za razumijevanje u vrijeme održavanja maratona, nadaju se kako će sve dobro proći i da će i sudionici i građani na kraju biti zadovoljni. Bundevijada, koja uključuje dubljenje bundeva i njihovo posluživanje životinjama, održat će se u nedjelju u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Životinje će moći uživati u okusu bundeve, dok će drugima poslužiti kao igračka. Svi zainteresirani građani pozvani su da dođu na ovu već tradicionalnu bundevijadu u divljem srcu grada.
Bundeve će u nedjelju u Zagrebačkom zoološkom vrtu biti prava poslastica za životinje. Bundevi jada se svake godine u zoološkom vrtu održava sredinom listopada. Posjetitelji će tako moći gledati reakcije životinja kada dobiju bundevu od 10:30 sati ujutro. I ovu nedjelju organiziramo već naše tradicionalno događanje Bundevi jadu u zoološkom vrtu. Zapravo naše stanovnike nudimo najprepoznatljivijim plodovima jeseni i bundevama koje će im ne samo kao obrok poslužiti zapravo i za obogaćivanje životnog prostora, odnosno za malo uvođenje noviteta u njihovu svakodnevnicu. Bundevi jada je jedan od najpopularnijih jesenskih programa zoološkog vrta. Svake se godine na njoj okuplja velik broj mališana i njihovih roditelja koji se zadovoljstvom dube bundeve, a potom promatraju reakcije životinja na njih. Koje uvijek radimo prilike u ovo doba početka jeseni, no međutim, evo, prošle godine smo događanje malo konceptualno promijenili. Obzirom na epidemiološku situaciju, sada sami pripremimo bundeve. Nekad smo mogli uključiti posjetitelje u to, ali od prošle godine bundeve rezbarimo na malo drugačiji način, odnosno u njih ucrtamo simbole ugroženosti životinjskih vrsta kako bi malo potaknuli svijest građana o potrebi zaštite i očuvanja. Blagodati čudesnog povrća dobro su poznate ljudima, a vesele im se i životinje. Neke životinje obožavaju okus bundeve, neke u bundevama pronalaze omiljene poslastice. Drugim životinjama pak služe za igru, dok nekima obogaćuju životni prostor. Mi ćemo sa posjetiteljima obići otprilike 7 različitih vrsta. Naravno, dio bundeva ćemo podijeliti i ostatku radnog vremena, ali kroz ovo događanje ćemo zapravo ponuditi vrste koje će nam biti nekako najbolje vidljive, za koje smo zapravo sigurni da će odmah reagirati kako bi zapravo i posjetitelje dodatno motivirali da budu s nama. Dijeljenje bundeva, osim što zaokupi pažnju životinja i posjetitelja, ima i edukativni karakter. Zoolozi će posjetiteljima istaknuti i važnost očuvanja životinskog svijeta. Evo, naravno, pozivamo sve građane da nam dođu u nedjelju u zoološki vrt, da ih ovo vrijeme ne obeshrabri. Mi vjerujemo da će biti suho i da će zapravo životinje biti kao što su i uvijek aktivne. I naravno, mi ćemo ih i kroz ovako događanje poticati na aktivnost, što i je sam cilj, da dođu, da se educiraju i da evo zajedno provedemo nedjelju. Pa tako, ako ste zaljubljenik u životinje i prirodu, pravo mjesto za nedjeljnu šetnju i razonodu je zoološki vrt, gdje ćete zajedno sa životinjama moći uživati u podjeli bundeva. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak vikenda.